u nacionalnom svetištu blaženog Augustina Kažotića u Trogiru, koje se nalazi u sklopu Dominikanskog samostana Svetog Dominika, 3. kolovoza proslavljena je svetkovina prvog hrvatskog blaženika, blaženog Augustina Kažotića, rođenog Trogiranina. Svečano obilježavanje započelo je tradicionalnom procesijom centrom grada Trogira. Središnje misno slavlje preslavio je pater Ivan Dominik Iličić uz koncelebraciju starješine samostana oca Petra Galića i brojnih drugih svećenika. U homiliji potaknutoj primjerom života blaženog Augustina Kažotića, pater Ivan Dominik istaknuo kako sveta Euharistija treba biti središte našega života, jer Krist je središte, a on je prisutan Euharistiji. Slaveći Boga, postajemo svjedoci njegove ljubavi. Jer to je poniznost duše koja ljubi Boga, koja je svjesna, koja je primila i to jedno pa i znanje i iskustvo da Bog uistinu jest takav i da je predivan, i onda ga takva osoba želi slaviti, zahvaljivati mu bez prestanka, a i svjedočiti toga Boga u ovom svijetu. I svjesna je da je našla blago, ono blago kojemu nam govori Evanđelje, onaj biser na njivi koji vrijedi više od svega. I onda ne možemo ne htjeti to podijeliti s drugima i donositi tu radosnu vijest gdje god idemo. Evo, to je logika po kojoj se širi i raste sveta crkva katolička. To ne može ni jedna sila đavolska, ni jedna ideologija zaustaviti. Jer Bog uvijek nalazi put u srcima duša koje će mu se otvoriti i koje će ga slaviti, zahvaljivati, svjedočiti. I kroz njih Duh Sveti djeluje na poseban način. I onda zapali srca drugih ljudi. I to je nezaustavljivo, taj prijenos ognja Duha Svetoga iz onih srca koja su zapaljena tim ognjem na druge duše. I događaju se onda velike milosti po svakoj osobi koja je Bogu otvorena. A na poseban način Bog može davati milosti onda po jednom biskupu koji je tako uistinu Bogu predan i otvoren i svjestan moći koja mu je dana. Moći djeteta Božjega, ali i pastira koji je u bilo kojem trenutku spreman dati svoj život za svoj narod, za one koji su mu povjereni, za istinu. Otac Petar Galić zahvalio je svima koji su na bilo koji način svojim doprinosom uveličali slavlje ove svetkovine, a najviše od svega zahvalio je dragom Bogu i blaženoj djevici Mariji. Hvala Bogu trojedinomu, blaženoj djevici Mariji i blaženom Augustinu Kažotiću, koji je ovdje nikao i donosi nam ohrabrenje poslije toliko stoljeća da se isplati biti Božji. Vjernicima ovoga kraja utjecaj blaženom Augustinu Kažotiću mnogo znači. Blaženi Augustin Kažotić se slavio od malena, mislim, častila sam ga od malena i ovdje su uvijek svečano slavili. Dominikanci su ga uvijek svečano slavili i kad sam bila mlađa i nisam razumila ko je blaženi Augustin Kažotić, onda kasnije sam se i ja sama utjecala njemu. Pogotovo sam studirala i uvjerila sam se da je njegov zagovor stvarno djelotvoran i ono, u obavljanju prvih petaka nisam nikako mogla. I onda sam se u kapelici u Zagrebu, u katedrali, molila njemu. I nisam ga, ono kad bi se ispovjedala, često sam ga molila, nisam ga direktno za to molila, ali sam 9. prvi petak završila na blaženog Augustina Kažotića, što mi je bilo teško obavljati. Utječimo se moćnom zagovoru blaženog Augustina, a na poseban način molimo ga za naš hrvatski narod.